dragă brațe și sestre, Hristul. Nu e voi nas ca o brațe și sestre și biti zajedno u slavu Trojednoga Boga, po svetovi sviju svetih, u molitvi i zahvali, okupljeni kao zemaljska crkva, zajedno s onom nebeskom. Danas smo dakle mi živi u zajedničkom slavu sa svima onima koji opečešeni znakom vjere počivaju s mira, s onima koji su se ugradili u našu prošlost, koji su nam predali vatru vjere. Tu su zasigurno svi oni koji su s ljubavom vjerom gradili i ovo župno središnje i crkvu koja nas kao majka okuplja, daje toplinu i snagu za daljnje životne korake. Zahvalna dakle i radosna srca, zastanimo časak u razmišljanju nad pročitanim svetopisanskim tekstovima i porukama koje u sebi nosi današnja svetovina, čiji korijeni sežu prva stoljeća crkve, stoljeća koja su opečatili divni primjeri apostola, brojnih učenika, ispovjedalaca, svetaca, blaženika, slugu Božji, brojni znani i neznani biskupi, svećenici, vjerovnici, vjerovnice, očevi, majke, mladići i djevojke. I ovo naše vrijeme u kojem živimo dio je povijesti crkve koja putuje ovom zemljom i koja je pozvana dati nove svjedoke, sluge Božje, svece i učenike, svete očeve i majke, svete mladiće i djevojke. I mi ovdje okupljeni pozvani smo upravo na to. I u ovo naše vrijeme toliki broj učenika, osobito na istoku, tamo gdje živi većinsko muslimansko stanovništvo, sve je više i više učenika koji daju svoj život za Krista. Ne bismo smijeli dakle ni mi zaboraviti da su i naša imena upisana u Božju knjigu izgradnje svijeta sa svim obvezama i zadaćama koje je providnost predvidjela za svakoga od nas, za tebe i meni, brate i sestro. Na dan Svete Krisme mi stari primismo pečat daroga svetoga, a ovi naši mlađi to će u skoro vrijeme učiniti u godinama ispred nas. Opečačeni smo dakle pečatom iz ruke anđela po kojemu kaže sveti Ivan da uzlazi od istoka sunčeva s pečatom Boga živoga. Svi smo dakle opečačeni, te kako kaže prorok Hošea, postali sinovi i kćeri Boga živoga. Možda nismo ni svjesni, braćo i sestre, puno puta što to znači biti dijete živoga Boga. I umjesto da se time ponosimo, čovjek često puta zaboravlja, počne se sakrivati, pa i Boga omalovažavati. Obilježavanje blagdana sviju svetih susrećemo već u 4. stoljeću. Sirijska crkva ga slavi 13. svibnja, a Bizantska crkva ga još i danas obilježava u nedjelju nakon duhova. Blagdan pak sviju sveti na današnji dan u 1. studenoga bilježi se najprije u Irskoj, potom u Engleskoj, a Papa Grgur 4. 835. godine službeno određuje da se blagdan obilježava na današnji dan, što su vrlo brzo prihvatile zemlje Europe, a potom cijeli svijet. I već od 11. stoljeća uz blagdan sviju sveti, dakle uz današnji dan, veže se i spovedan svih vjernih mrtvi koji ćemo obilježiti sutra. Dok se zahvalno spominjemo svih kršćanskih svetaca, znanih i neznanih, dok molimo njihov moćni zagovor, ne možemo si ne postaviti pitanje tko su to sveci, što to znači riječ svet uopće. Postoje brojne teorije, objašnjenja i definicije. Sve se one slijevaju u odgovor da su oni svjedoci Isusa Krista, svjedoci uskrsnuća Gospodnjega. Sveci su ponizni i jednostavni sinovi i kćeri živoga Boga koji provode život u bogobojaznosti i
svijesti da im je tijelo najobičnija prašina, a duša blago zakopana u tu zemlju koje valja pronaći i sve dati i prodati da ga se sačuva. Naša crkva je ukrašena onim i trajima, slikovima svetaca i blaženika crkve u Hrvata, kako rekoh na početku i što možemo vidjeti. Svi su oni bili griješnici, ispovijedali se, hranili se Eukaristijom, nadahnjivali se Božjom riječi, Boga su molili, žrtvovali se, postili, protiv zloga se borili i pobijedili. Nisu se borili svecima, nego su nastojali živjeti kršćanski i tako su postali uzor crkve koja se moli. Tako ovi sveci koji nas okružuju zapravo su nam poticaj da i mi živimo sakramentalni život, da svoj život oslanjamo na riječ Božju, da živimo od Eukaristije i da zapravo svakodnevno nastojimo svoje živote predati u Božje ruke, to jest moliti, biti i živjeti u prisutnosti Božjoj. Ima li ništa ljepše od toga? Prvo sveto čitanje iz knjige Otkrivenja donosi sliku anđela, anđela koji bdiju nad svijetom kao znak prisutnosti Božje i kao glas koji poziva na vršenje volje Božje. Anđeli nisu dakle samo čuvari djece i mladeži, nego su čuvari sviju nas na putu rasta u svetosti. Kao što su objavili Gosti čudesni Božji plan i Božju volju, a potom htjeli nad njom, hrabrili je i jamčili da zrno Božje volje proklije i donese spasitelja svega svijeta, tako bdiju i nad nama, objavljuju nam volju Oca Nebeskoga i pomažu nam u životnim borbama. Sveti Ivan govori o 144.000 opečaćenih koji je spašeni. Ne radi se tu o nekom točnom broju spašenih, kako nam to sugeriraju neke sekte, nego se radi o bezbrojnom mnoštvu što ga nitko ne može izbrojiti iz svakoga naroda i plemena i puka i jezika, kako to piše i naglašava svetina. Sve to mnoštvo, evanđelist, označava da je došlo iz nevolje velike, opraše haljine svoje i uvijeliše ih u krvi jaganjčevoj. Braći i sestre, naš je život označen stalnim i svakodnevnim nevoljama, ali ono što je još važnije, oprani smo krvom Kristovom, te na krštenju označeni bijelom haljinom besmrtnosti koju nam valja donijeti neopaljan u Kraljevstvo Nebesko, kako to čujemo kod obreda krštenja. Život donosi razne nevolje, ali ne zaboravimo, braći i sestre, da su najteže one nevolje koje čovjek sam sa sobom izazove i učini. Možda su najteže one koje se kriju iza one rečenice, a što ćemo, takvo je vrijeme. I to svakodnevno ponavljamo i ne znamo zapravo šta im zlovaramo. To se zove, usuđuje se reći, sindrom prvih ljudi Adama i Eve, koji svoju krivicu prebacuju jedno na drugo, a potom na zmiju, na treću osobu. Tako i čovjek, umjesto da prizna svoje pogreške, okrivljuje vrijeme, okrivljuje nekoga drugoga ili nekoga trećega. Ne zaboravimo, ne donosi vrijeme nakaradne zakone i ideologije, nego jadna ljudska pamet. Nije li to istina? Nije li to istina? U drugom liturgijskom čitanju Sveti Ivan kaže, predragi, gledajte koliko nam je ljubav darovao Otac, djeca se Božja zovemo i jesmo. I nastavlja Sveti Ivan, da nas svijet ne pozna, jer ne poznaje Boga. Ovo je dijagnoza. Svijet ne pozna i ne prizna Boga. U tom svijetu mi smo kao kršćani stavili da dajemo svoje svjedočanstvo, poput ovih sveti koji su proglašeni od crkve svetima, a isto tako kao i oni sveti koji nisu proglašeni i možda nikada neće biti proglašeni. Među njima, u zadnje vrijeme čuli smo zasigurno o
jednom divnom svjedočanstvu onoga mladića Ivanovića koji je posvjedočio svoju vjeru. Ja sam kršćanin, katolik, a vi činite što hoćete. Slobodno me ubijte, ja sam tu, ne bježim. Dolazim iz Istre gdje je prije desetak godina promašen blaženi Miroslav Bulešić. Imao sam čast prvu svoju krizmu koju sam imao proslavio u Porečkoj Turskoj biskupiji u Buzetu slaviti na oltaru pred kojim je on stao 47. i rekao je zločincima: samo preko mene mrtva možete dalje. Htjeli su obešćastiti oltar i svetohranilište. Stao je pred njim. Oni su ustupili, ne nadajući se da će dati takvo svjedočanstvo vjere, i rekli su: nismo znali da si tako, da si takav. Sutra je trebala biti misa u jednoj drugoj župi u Lanišću, gdje su ga izboli nožem. I to je nazvana krvava krizma. I upravo u trenucima kada se poprašao svijeta, izgovarao je više puta: Isuse, primi dušu moju. Braći i sestre, ovo je svjedočanstvo vjere. Ovo je milost mučenička koju trebamo imati da bismo svjedočili svoju vjeru. Ali isto tako, možemo je imati samo ako smo otvoreni Bogu i Božjoj milosti, da ona radi u nama, da nas odgaja za sebe. Evo zato, posebno vas, dragi roditelji, dragi supružnici, majke i očevi, pozivam da upravo dadete ovakvo jedno svjedočanstvo vjere. Od vas se možda neće tražiti da stanete ispred oltara i kažete: samo preko mene mrtva možete dalje. Ali možete svojoj djeci reći: sinko, bez mi se ne može. Sinko, nami su nedjeljom, a onda ćemo ići dalje. Pa i također u Bosni, svi idemo na misu, a potom ćemo slaviti za stolom obiteljskim, hraniti se, piti i jesti. Na to smo svi, braći i sestre, pozvani i to uopće nije teško. To zaista uopće nije teško ako smo imalo svjesni tko smo i odakle dolazimo. Ako smo svjesni da smo opečačeni pečatom Duha Svetoga, odnosno da smo pozvani živjeti evanđelje. Sjećam se kao dijete tamo negdje 65. 6. 7. ovdje kroz naše Dubrave prolazila električna struja, stavili su stupove. I sjećam se kao dijete kako sam pitao one starije: a što znači na onome stupu ona mrtvačka glava i upozorenje? Što to znači? Ide nekakva smjernica. Vidi se to i sada, a da možda manje ne na svakom stupu, zato što su sada drugačije žice. Zaokružene su plastikom, ali u to vrijeme bila čista gola žica. Znači, sestre, to je bio znak da se ne prilazi. Znak da je to nešto opasno, da može ubiti. I mi djeca zaista smo se toga bojali. Nismo se pricali tim stupovima, osobito kada je kiša padala ili kad je bilo tmurno vrijeme. Braći i sestre, ne bi trebalo danas na puno mjesta staviti ovaj znak: pazi, ne primiči opasno život. Nisu to samo stupovi koji drže električne žice, nego i brojni zakoni, konvencije, deklaracije. Stupovi o kojima bi se ustavi zemalja, pogotovo oni zakoni koji ne štite život od začeća do prirodne smrti, koji ne štite obitelj svakoga čovjeka i svaki narod, bez obzira na broj kućanstva i njegovu moć. Da, na mnogo mjesta trebalo bi staviti: pazi čovječe, opasno po život je ono što radiš, što činiš. Draga braći i sestre, gdje se god ne poštuje i ne priznaje Bog, budimo sigurni da se treba staviti upozorenje: opasno je po život. Tamo gdje se ne dopusti prisutnost Boga, tamo nema života. Tamo gdje su zatrta prava Stvoritelja, brzo će biti zatrta i ljudska prava.
Tamo gdje je izgubljeno strahopoštovanje, nestalo je i ljudski sram i strah. Tamo je sve dopušteno i tamo zasigurno Bog je protjeran. Sveto evanđelje donosi blaženstva, odnosno Isusov govor na gori. Papa Franjo, govoreći o blaženstvima, naglašava da je ovo Isusova definicija svetosti. Isus poziva svoje nasljedovatelje da budu graditelji kraljestva Božjega, šireći oko sebe blagost, utjehu, krotkost, pravednost, milosrđe, čistoću srca, mir, dobrotu, istinu. Tamo gdje žive ljudi ovih osobina, tamo je započeo raj već na zemlji. Već se ovdje na zemlji uživa nebo. Pa tamo život donio i poteškoće, sravušili se s vjerom i nadom pobjeđuje. Jer zapravo Bog ih pobjeđuje. On je onaj koji nosi križ, a mi smo samo šimunici Nemci. Ništa više. Mi mislimo da patimo, ali ponajprije pati Bog za nas. Onaj na čijem smo dlanu svi zajedno i pojedinačno. Svjedoci smo, nažalost, da svijet sve više postaje prostor nasilja, neistine, nepoštenja, ugnjetavanja, omalovažavanja, psovke i svakoga grijeha, suprotno od onoga na što nas poziva Krist Gospodin na gori. Suprotno od toga. Zato se javlja pitanje, kako se zaštititi od tih zala svijeta? Odgovor bismo mogli potražiti u obitelji, koja je naša sigurna ruka svijetu kojemu imamo svoju autonomiju. Dragi očevi i majke, živite tako da u vašoj obitelji bude čista autonomija, gdje neće svijet tako lako prodirati sa svim onim opasnim idejama koje se šire oko nas, mimo naše volje i mimo naše moći. Ali kad je u pitanju obitelj, taj dio svijeta, imajte svoju autonomiju. U tom svijetu vi, dragi supružnici, vodite glavnu riječ. Tu se rađaju i žive blaženstva. Zato ne dopustite da vaše, odnosno naše obitelji, uđe nasilje, laž, nepoštenje, ugnjetavanje, omalovažavanje, psovka i bilo koji drugi grijeh. Ako to zajamčimo svojim obiteljima i uspijemo u svojim obiteljima, budite sigurni, bit će nam sretna i djeca i mladi buduća pokoljenja. Sveti Pavao piše Efežanima, budite nasljedovatelji Božji, djeca ljubljena i hodite u ljubavi kao što je Krist ljubio vas i sebe predao za nas. Ovo je poziv, braći i sestre, svima nama. Ljubiti Krista, nasljedovati onoga koji je nosio i nosi za nas križ. Ljubiti njega i ljubiti sve oko sebe. To je zapravo put prema svetosti. Možda ćete mi reći kako je to teško, kako je to nemoguće. Toliki svijeti koje danas spominjamo i slavimo znak su da je to moguće. I zaista ima ljudi među nama koji tako žive. Navešću jedan primjer koji se dogodio ovih dana, jedno svjedočanstvo mlade obitelji. Naime, na misijsku nedjelju, kako sam htio imati mise katedrala u Poreču Puli, župnik je u Puli reče, odlično biskupe, dobro ste došli, ja bih vas molio da uzmete misu na kojoj je predviđeno da se krsti peto dijete u obitelji. Rekao mi je o kojoj se obitelji rade, radnici, nisam mogao odbiti. Mlada obitelj Pašanić, već sam ih susreo i svaki put kada dođem u katedralu, nije samo kad dođe biskup, nego svake nedjelje oni su u prvoj klupi sa svojim petero djece. Ali nije to obična obitelj. Nakon nekoliko godina spoznali su da ne mogu imati djecu. I zamolili su, tražili su da posvoje djecu. Dobili su i odbijenicu, ali nakraju je prihvaćena. Kada su došli u jedan dom, da proberu pod navodnicima dijete, vidjeli su jednoga dečka koji je stalno ostavljen ni u čijem društvu, nikomu ne prilazi i nikomu ne dolazi. Saznali su da je to dijete iz jedne romske obitelji koje ima
ogromne poteškoće. Pristupili su, on je bio osamljen, nezainteresiran, bez komunikacije. Rekli su, ovo dijete mi uzimamo. Onda su slijedili radnici socijalni koji kažu, pa zašto to, pa imate zdrave djece. Zašto ćete uzimati tako težak križ na svoja leđa? Nećete moći, lako je to sada, ali treba izdržati, to će dijete živjeti. Oni su ustrajali, rekli su, mali Benjamin, naše je dijete. Uzeli su ga sa sobom. I što se događa dalje? Nakon malog Benjamina, oni su posvojili malu Barbaru. Još s više poteškoća nego što ih ima Benjamin. Ne samo autizam, nego razne psihičke bolesti. Uzeli su i Barbaru i doveli u svoju kuću. Onda je svijetlo dvojica braća i sestara, jer su ponovno zatražili posvojenje. Dvojica braće, Nikola i Kristijan, došli su u njihov dom, opet s djeca s poteškoćama u razvoju. Nakon izvjesnog vremena slijedila je mala Gabriela, Jessica, koju sam krstio. Ona je imala Down sindrom. I nju su prihvatili. Odgajatelji u domu su rekli, pa nemojte, gospođo, kad vidiš toliko imate, nemojte sebi stvarati još veći problem, pa to vam je teški križ. Imate zdrave djece, uzmite. Oni su uzeli malu Gabrielu. Braći i sestre, nisu li ovo ljudi na putu svetosti, ako nisu sveti? Nije li ovo priča, čudesna priča, za sveto pismo? Vidimo, braći i sestre, da i danas ima primjera roditelja, očeva i majki, ljudi, kršćana, vjernika, koji čvrsto vjeruju u dragoga Boga. Postavljaju svoja leđa i na ta leđa uzmeju križe jedni drugi. Oni nisu od svoga tijela dobili djecu, ali su ih dobili od svoje duše, od svoga srca. Dobili su ih iz istinske ljubavi. Danas je problem imati dvoje, troje, petero djece, zdrave djece, a ovi pogledajte, pod navodnicima petero tuđe djece, i to s poteškoćama u razvoju. Otvorili su bolnicu u svojoj obitelji. Nije li ovo hvale vrijedno? Nije li ovo crkva koja raste u svetosti? Jer dok obitelji rastu u svetosti, crkva i narod rastu u svetosti. Svi ovi svijeti koje ovdje vidimo na ovim krajima, zapravo su odrasli u obitelji. Oni su plod odgoja očeva i majke. Zato, drage majke, dragi očevi, nemojte se zbuniti i ne dajte se zbuniti. Ne dopustite da svakakve gluposti ulaze u vašu obitelj, u vašu zajednicu koja se zove zajednica obitelj. Neka nam budu ovi živi primjeri vjere, poticaj, da i mi živimo svoju svetost, da ih nasljedujemo i da živimo onu riječ koju nam Gospodin svakodnevno stavlja u naša srca, pa i danas na poseban način evanđeoskom riječju sa ovim blaženstvima koje ponesimo svojim kućama u svojim srcima i pretvorimo ih u život. Tako će ova blaženstva iz jedne knjige postati živa putujuća riječ. A to je ono na što smo pozvani. Neka nas na tom putu zagovaraju svi sveti. Amen.